Krećemo. Dobro večer. Ja sam Sanja Nikčević i pokretač sam i glavni urednik ove izdavačke kuće Citadela Libri, koju sam pokrenula zajedno sa svojim sinom Oliverom, to je ovaj što snima. To smo napravili zato kao jedno mjesto koje brani naše pravo na lijepo, dobro i sveto umjetnosti. Naime, iz suvremenog kanona upravo to lijepo, dobro i sveto izbačeno. I ja kao neko ko se bavi kazalištem cijeli život, kao kritičar, kao profesor, kao teatrolog, više nisam mogla gledat predstave kakve su u glavnoj struji, ali nisam od tog željela odustati, jer kazalište je 2500 godina bilo lijepo, dobro i sveto, a zadnjih 75 godina, otkad vlada ovaj novi kanon, se je nešto poremetilo. O tome zašto se to dogodilo, što se dogodilo i kako da se borimo, piše u mojoj novoj knjizi Istina i laži o kanonu, ili kako smo zbog svjetonazora izgubili pravo na lijepo, dobro, sveto umjetnosti. A meni je posebno drago večeras što ste ovdje, jer večeras imamo goste u našoj knjižari. Naime, cijeli koncept ove knjižare, dakle izdavačke kuće Citadela Libri i ove knjižare u kojoj ste vi sada od 30 kvadrata, je da afirmira lijepo, dobro, sveto umjetnosti, bilo kroz naše knjige koje mi objavljujemo, lijepe drame poput Rajmunda Kupareja i njegova prikazanja o Kristu, Denisa Peričića i njegove 2 drame na Kajkavskom, ili neke teorijske knjige, bilo pozivajući drage goste. Naime, hoće ući neko, daj. O, Karta. Dobro večer, dobro večer. Dakle, prvo smo bili radosni kad smo to uopće pokrenuli i otvorili, ako svi govore da bomo propali, ali ne bomo. Jer mislimo da je ovako mjesto potrebno i da je potrebno ovako nešto napraviti, što će javno i jasno reći da imamo pravo na lijepo, dobro, sveto umjetnosti i da tako postoji. A rekli smo i da ćemo puštati samo posebne, drage ljude unutra, jer ovo je naš prostor i ne moramo pustiti kog ne volimo. I sad mi smo, kad nam je Darko i Mirna, kad su rekli da bi rado da imaju jedan zgodan program možda za taj naš prostor, onda smo se i sin i ja jako oduševili time, jer je to što su oni rekli da će napraviti upravo ovo što mi zagovaramo. Ove knjige su i lijepe, dakle izuzetno su lijepe. One su dobre, dakle one govore o svetim stvarima i poučavaju nas dobru, i one su svete jer su uglavnom misale. Dakle, to je upravo ono što mi želimo afirmirati, pa smo zato ugostili ovu izložbu i ovo predavanje i silno nam je drago zbog toga. Knjige će se moći, neke neće ostaviti, nešto će ostaviti, cijeli tjedan do podne gledati, a na kraju ovog tjedna, posvećenog dakle glagoljici u hrvatskim knjigama, će se ponovo održati predavanje, isto, to je idući ponedjeljak u 7 sati, a od ponedjeljka do ponedjeljka izložba je ovdje otvorena. Dakle, ovo je program Citadele Libri, knjiga u salonu, i to glagoljica u hrvatskim knjigama, temelji naše kulture. Pa od tih temelja do ovih naših danas knjiga borimo se za lijepo, dobro i sveto. Evo, ja sad najavljujem Mirnu Lipovac i Darka Zubrinića koji će nam govoriti o ovim knjigama, i jako se radujem tom predavanju jer ga ni ja nisam čula. Dobro večer, hvala svima. Sve poznata lica, obiteljska atmosfera. U knjižari smo, ali ćemo krenuti sa knjižnicom 18. stoljeća. Pročitat ću vam ovaj zapis koji je nastao u samostanu Glavotok na otoku Krku, gdje su Franjevci i Trećoveci zapisali glagoljicom pravila o vođenju knjižnice. Čitat ću na suvremenom hrvatskom jeziku da bude lakše i brže. Mogu prvi, recimo, stavak na starom. Kada se napodi librarija, da se izbere jedan komu bude izručena od gvardijana kopija od inventarija svih librov s ključem od librarije, a inventari rečeni da se postavi u škrinju 3 ključi. Dakle, škrinja 3 ključi je vjerojatno izgledala ovako. Imala je 3 brave, 3 osobe su imale 3 različita ključa i samo su zajedno mogle otključati škrinju u kojoj su se nalazile knjige koje su činile knjižnicu. Ja ću ovo i ovako u stvarnosti izgleda ta knjižica, to je mala, ko mala teka.
U njoj gustim rukopisom ispisan taj tekst u 4 članka, počne na dnu ove stranice i onda se nastavlja kroz cijelu i završava na sljedećoj, pa možete pogledati kako to u izvorniku izgleda. Sve glagoljicom. Sve glagoljicom, a dalje nastavlja se tekst ovako. Onaj tko je zadužen za knjižnicu mora voditi brigu da su knjige uredno složene i zaštićene od prašine, a treba ih dati na čitanje onima koji zato dolaze u knjižnicu. Knjige slobodno mogu koristiti samo regenti i lektori, to su bili predavači u redovničkim učilištima. Ostali koji iznesu knjige moraju vlastoručno u zato namijenjenu bilježnicu upisati ja, prav, ime i ostalo, dana, mjeseca i godine, iznesoh iz knjižnice knjigu, odnosno knjige, pod nazivom nazivima, tim i tim, a kada ih vrati mora upisati vratih, a sve to u nazočnosti čuvara knjižnice. Odmah upada u oči riječ ja, prav, taj i taj. Drugim riječima, nije bila teorija da netko s ceste dođe i posudi knjigu, ali mu nije bila ni od koristi, budući da većina nije znala ni čitati. I nastavljamo dalje. Knjižni fond se ne smije smanjiti, nego ako je moguće povećati. Onaj tko je zadužen za knjižnicu, ako primijeti potrganu knjigu, mora se zajedno s gvardijanom pobrinuti da bude popravljena. U slučaju da se nađu 2 jednake knjige, a budući da je to beskorisno, treba se pobrinuti uz dopuštenje samostanske braće i potvrde provincijala da se jedna proda, a za novac koji se na taj način dobije treba kupiti druge knjige koji u knjižnici još nema. Samo po jedan komad. Samo po jedan komad. I toga čuvati od prašine i popraviti ako se popravi. Kako je danas popravljeno. I tako smo otvorili škrinju 3 ključa i donijeli ovih 8 knjiga i pratećih 8 planova. Redom kronološkim to su Istarski razvod, Vinodolski zakonik, Misal kneza Novaka, Hrvojeg misal, zatim prva hrvatska glagolska tiskana knjiga, prva Nikonabula, zapis popa Martinca iz drugog novinarskog brevijara, prva hrvatska tiskana početnica za djecu, 4 izdanja Parčićevog glagolskog misala i završit ćemo sa slušanjem glagoljaškog očenaša u izvedbi mješovitog pjevačkog zbora Bašćina našega društva. Ja ću krenuti sa Istarskim razvodom. Dakle, Istarski razvod je dokument koji nastaje u duljem periodu, 100-tinjak godina, kaže i više, od 1275. do 1395. godine. Razvođenje je bio stari slavenski običaj utvrđivanja granica među zemljišnim posjedima terenskom ophodnjom. U Istri, Istarski razvod je pisan kao jedan lijepi igrokaz, možda biste vi, Sanja, mogli postaviti na kazališne daske Istarski razvod. Jer, kao Bedeker, dakle, imate jednu veću skupinu ljudi koja kroz dulji period, recimo 2-3 tjedna, ide po terenu od parcele do parcele i utvrđuje granice. Na koji način se utvrđuju granice? Bilo da se pozovu stari ki znaju razvode, znači ljudi koji dugo pamte unazad, ljudi koji imaju neke dokumente, svjedoci, ili zainteresirane suprotstavljene strane koje dokazuju svoje pravo na neko zemljište ili ne. U pomoć su im služili kumfini, kamenje u kojem je najčešće bio urezan križ kao oznaka, da čvrsta nepromjenjiva oznaka neke granice, prirodne granice poput potoka ili rijeke, ili drvo, veće drvo koje su čavlima bili isto najčešće križ zakucan da se zna gdje je granica. Kad su se utvrđivale granice, jako se pazilo da neki izvor ili bunar ne bude u sredini nečijeg posjeda, kako taj netko ne bi monopol polagao na vodu, na napasanje stoke ili zalijevanje bilja koje je raslo, nego je takav izvor bio posred između dvije parcele. Isto tako su uređene ovako, uređeno je time i održavanje voda i krčenje šuma i održavanje puteva u kojima se prolazilo. Dokument je otprilike ovako pisan, dakle veća skupina ljudi se kretala, na čelu je bio svećenik i župnik, zatim starješine, narod zainteresiranih, stranke koje su dokazivale nešto svoje, obično 1 ili 2 dječačića koji su ni krivi ni dužni dobili u nekom trenutku šamar ili bili povučeni za kosu, da dobro zapamte gdje im se to desilo, da u budućnosti mogu prenositi gdje je neka granica. Ali funkcionira. Na kraju, kad su se
zabilježili na 3 jezika, latinskom, njemačkom i hrvatskom, i na 2 pisma, dakle na latinici za latinski i njemački, a glavoljicom su pisali hrvatski notari. Nemamo izvorne zapise, međutim prijepis iz 16. stoljeća ima 35 listova i čuva se u NSK. Ovaj istarski razvod po svojim toponimima pokazuje da je Istra oduvijek bila Hrvatska i bio je dragocen dokument kad se utvrđivao i potvrđivao pravni status Istre nakon rata. Drugog svjetska, da. Ja bih vam samo pročitala kako je prilike pisan istarski razvod da možete lakše zamisliti. Kaže ovako: i tako odlučiše da pridu jutri rano na razvodi i da prinesu pisma i pravice i da pridu starci ki znaju razvodi. I biše jutro poli maši, poznje mise, sedoše v cimiteri Svetoga Petra, na groblju Svetoga Petra, jedni pod Smokvu Črnicu, a jedni pod Brest. Suprotstavljene strane su držane razdvojeno. Rekoše jedna, i onda su se tako dogovarali, rekoše jedna i druga strana da je ovdje pravi njih termin od Konfine, to im je prava granica, i tako oni odrediše da ima pritom ostati kako je od starih prišlo. Tu su se usuglasili. Na Konfini biše 2 križa sečena i na Brest čavli križem zabijeni, i ondje de želani prinesu pisma i pravice i pridu starci ki znaju razvodi, i ondje čtehota listi, pročitaše liste, pa se skladahota, pa su se dogovorili. I kad je sve bilo gotovo, posao se zapečatio koji u današnje dane, kada ti listi onda biše pročitani, sam gospodin knez i sva gospoda veliko se među sobom veseljahu, veliku čast i počtenje gospodinu markizu dahu i ki bihu s njimi, delaku i tako važda s gospodinom knezom skupa sedehota i jadihota i pijahota i tako se veseljahu i na kraju se sva gospoda pozdravista i razlučista i odoše veselo domov da se tako na tek razvod sjediniše. Dakle, sretni i veseli, pojeli i popili i oprostili se i otišli kući nakon što je posao sklopljen na zadovoljstvo svih strana. I primijetite dual, kojeg danas uopće nemamo, a imamo ga u masu primjera, jadihota, pijahota, to su dual koji više hrvatski jezik nema. Drugi dokument... A iz kojeg je to vremena? 13. stoljeće. To je 13. stoljeće. 1285. Ovo je praktički suvremenik istarskog razvoda, ali je nastao u jednom danu, a ne u 100 godina. Vinodolski zakonik je napisan na Sveta 3 kralja 6. siječnja 1288. godine. To je cjelovito sačuvani najstariji pravni dokument i drugi po starosti u slavenskim narodima uopće. Do Vinodolskog zakonika potreba je nastala otprilike 6 desetljeća ranije, kada su tada slobodni gradovi Vinodolske općine, a to su bili Novi, Ledenice, Ribir, Grižane, Hreljin, Bakar, Drivenik, Trsat i Grobnik, potpali 1225. godine pod Vlastačke vlastele i do tad slobodni seljaci su došli u status kmetova. Naravno da nisu s time bili zadovoljni i nesuglasice su trajale dobrih 6 desetljeća, dok se onda obje strane nisu zaključile da je pametnije sjesti za stol i dogovoriti se. Sastala se komisija od koliko 42 člana, predstavnici svakog od tih gradova i predstavnici vlastele, i krenuli su popisivati, stvarati zakonik na temelju, naravno, običajnog prava, što drugo nego običaja po kojima su se ljudi ponašali. Nije baš bila doslovna recepcija običajnog prava, jer su feudalci vukli na svoju stranu, seljaci su željeli što više vlastitih starih privilegija zadržati. Međutim, ipak su se dogovorili i sastavili Vinodolski zakonik od 77 članova. On je u izvorniku upravo ovog formata, ovako jedna mala knjižica od 77 članova i 30-ak stranica. U njemu su isto tako podrobno regulirani ubojstvo, tjelesne povrede, krađe, uvrede, časti, nasljednopravna pitanja, postupci pred sudom, prisege, svjedočenja itd. Posebno su karakteristične 2 stvari. Moralna zaštita žene, u smislu da u javnom prostoru nitko žene nije sa glave smio rubac trgnuti. Imati rubac na glavi, odnosno sakriti kosu, je bio imperativ za svaku poštenu, časnu ženu. I onaj tko bi to napravio na cesti, otkrio je glavu, bio bi vrlo strogo kažnjen.
čak i dvije žene, ako bi se u javnom prostoru kuće rupale, obje bi bile kažnjene. Druga zanimljiva stvar je što Vinodolski zakonik, za razliku od mnogih tadašnjih pravnih sustava, ne predviđa mučenje i torture kao sredstvo za dobivanje priznanja. U tom smislu je napredan i blagi zakon. Po jedan primjerak tog prepisa bio je pohranjen u svakom od onih 9 gradova i Vlastela je dobila svoj primjerak. Mi isto nemamo original, nego je sačuvan prijepis iz 16. stoljeća i također se čuva u NSK. Da, nisam vam rekla, u istarskom razredu se hrvatski jezik spominje 25 puta, mi smo brojali jedan puta. U Vinodolskom zakoniku se također spominje riječ hrvatski. Ona se spominje u Bašćanskoj ploči, samo kako nije knjiga, nismo mogli danas donijeti ovdje i pričati o njoj. A spominje se i prva hrvatska glagolska inkunabula iz 1483. godine, isto hrvatska prva knjiga, još krome tiskana glagoljicom. A Amerika je otkrivena 1492. godine. Pa volim te godine malo usporediti, Kolumbo još nije počeo graditi svoju flotu, mi smo već imali prvu tiskanu knjigu. Evo Darko, da si ti. Ja nisam da bila tako dosadna da mi gospođa odlazi. Dobro, evo nastavljamo dalje. Ja ću se naravno zahvaliti našoj profesorici Sanji Nikčević, koja nas je zapravo i svojim predavanjima u Ludbregu smo slušali, a i drugdje, i nama je zbilja velika čast u ovom prostoru sudjelovati. Njen dobar prijatelj je vrlo značajan počasni član Društva prijatelja Glagoljice, gospodin Stjepan Bahert, koji je dramski umjetnik i jedan od osnivača teatra u Gostima zajedno sa pokojnim Reljom Bašićem. I prije oko 20 godina on je u DPG-u, Društvu prijatelja Glagoljice, predložio ajmo mi u Društvu prijatelja Glagoljice jednu sekciju osnovati koja bi se zvala Glagoljica u Gostima. I ja to doživljavam kao jednu vrstu reinkarnacije teatra u Gostima, jer sam imao privilegiju sa tim dragim gospodinom koji je još živ održati oko 80 predavanja širom Hrvatske, uglavnom izvan Zagreba. Na taj način jedna misija teatarska se zapravo odvija putem Glagoljice na jednom širokom prostoru, pa čak i izvan granica. Tu bih htio samo još oko ovog predavanja spomenuti, budimo svjesni da ovim malim predavanjem koje pokriva 8 odabranih knjiga i rukopisa pokrivamo jedno veliko vremensko razdoblje od ukupno 8 stoljeća. Znači, istarski razvod i Vinodolski zakonik pripadaju 13. stoljeću, a ova tu knjiga pripada 20. stoljeću, 1927. godine. I to je naravno jedan mali izbor ogromne građe, nezamislivo velike, i nama je velika čast što možemo malo nešto o tome progovoriti. Evo, mene zapala čast kazati o nekim od najreprezentativnijih glagoljaških knjiga koji se uglavnom čuvaju izvan granica Hrvatske i naravno to samo za sebe dosta govori kakvi su načini kako je to doputovalo. Evo, po vremenskom slijedu sljedeća knjiga je znameniti misal kneza Novaka koji spada u 14. stoljeće, točnije u godinu 1368. To znači onda godina kad je ta knjiga završena, a imamo ju u pretisku ovdje. To je pretisak koji je prošle 2020. godine objavljen u nekakvoj maloj nakladi, ja mislim valjda 150 primjeraka. Knjiga je skupocjena i mi smo nabavili sa jednim popustom početkom ove godine tu knjigu, a izvornik jedan jedini, jer u to vrijeme još nema Gutenberga, 1368. godine, znači to je skoro 100 godina prije pojave prve tiskane knjige u Europi. Znači, jedan jedini primjerak te knjige čuva se u Bečkoj, odnosno točnije u Austrijskoj nacionalnoj knjižnici u Beču. I ja sam prije 20 godina, sudjelujući na jednoj matematičkoj konferenciji, iskoristio priliku pa sam i imao prilike i taj original vidjeti. I kao što vidite, ovaj pritisak ovdje za ovu prigodu je smješten na ovu ravnu podlogu. Međutim, u nacionalnoj knjižnici, moram vam to opisati, kako ta knjiga dolazi.
vama. Znači ne možete u isti dan dobiti, nego morate naručiti dan ranije i onda ta knjiga vam dolazi ne na ovu ravnu podlogu, nego dolazi na spužvastu podlogu koja je ovako zakošena, jer se ne dopušta da knjiga bude otvorena sasvim na stolu iz razloga čuvanja. To je jedna vrhunska dragocjenost te upravo knjižnice austrijske nacionalne i dobivate rukavice, slično kao što ovdje mi imamo bijele rukavice. Knjiga je teška oko 10 kg i zbilja treba čestitati onima koji su napravili, evo čak sa ovim metalnim kopčama sa strane, a knjige su bile u to vrijeme i okovane. Znači, ovo nije naravno originalni uvez i nekoliko riječi znači o ovoj knjizi koje se mogu i na ovom panovu ovdje smanjenom, a mi imamo nešto veći pano vidjeti. Znači, ovdje možemo malo osvijetliti. Znači ta knjiga stručnjaci smatraju ju jednom od najljepših glagoljaških knjiga koje uopće postoje. Radi ljepote ovih inicijala. Ovdje ćete vidjeti neki odbljesak na tim inicijalima. Naime, ima ih ukupno veliki broj, nekoliko stotina, a ono što tu zasvijetli, to je u izvorniku pravo zlato. To su zlatne folije, tanki listići, što pokazuje naravno i ekonomsku moć u ono vrijeme tih plemića hrvatskih, a ovdje je riječ o Novaku Disislaviću, koji je pripadao u ono vrijeme hrvatskoj eliti, a inače je podrijetlom iz Krbave, dakle obitelj Kurjakovića. I evo, ta knjiga je jedna, mogli bismo reći, legitimacija hrvatske kulture koja se ne nalazi više u Hrvatskoj, ovdje je naravno napravljena, nego se nalazi u jednoj velikoj prijestolnici europskoj u Beču. Usput, po mojoj evidenciji, naših hrvatskih glagoljaških knjiga i rukopisa, osim u samoj Hrvatskoj, ima u 28 zemalja. Zapravo točnije u 27, jer nedavno je vrlo znameniti vlasnik zbirke koji se zove Martin Skoen u Norveškoj prodao jedan vrijedan naš rukopis nepoznatom kolekcionaru u SAD-u. Tako da je sada ta brojka 27 i budimo svjesni, potrebno je doista znati gdje se te naše knjige nalaze i gdje putuju, u čije ruke dolaze. To je jedna posebna problematika koja ide i u sferu diplomacije. Ova knjiga je značajna i radi toga jer radi svojeg prekrasnog rukopisa Anica Nazor smatra da je to jedna od najljepše pisanih knjiga po svojem rukopisu. Analiza daljnja, a pogotovo sestre doktora Agnezije Pantelić, sestra znači Agnezija Pantelić, koja je počasna članica Društva prijatelja glagoljica, ona je preminula 2010. godine. Njena analiza je pokazala da je ovaj rukopis zapravo postao predložak za pripremu prve hrvatske tiskane knjige glagoljaške 1483. godine, znači to je više od 100 godina kasnije. I zanimljivo da se na stranicama ove knjige iz 1368. godine nalazi informacija usputna na samom kraju te knjige koja je pisana kao usputni zapis jednog svećenika 1482. godine. Evo moramo ovo dobiti na prste da to bude sve skupa uvjerljivo. I evo, mnogi od vas znadu za Jurija iz Roča i njegov zapis Vita, Vita, štampa naša Božji gre. Evo, to je upravo na ovoj zadnjoj stranici, ovdje pokazujem vam prstom u ovom okviru, gdje se Jura iz Roča, znači jedan istarski svećenik, 1482. godine veseli da se priprema tiskanje knjige koja je objavljena 1483. To je ova ovdje, misal, ovdje o kojoj će biti kasnije riječi. Ova knjiga je znači za prvo tisak značajna, ali značajna i iz još jednog razloga. Naime,
prvi zabilježeni stihovi na hrvatskom jeziku su zabilježeni upravo u ovoj knjizi. A to je takozvani kolofon, odnosno završna bilješka koja počinje ovdje. Znači ovdje počinju informacije kada je tiskana ta knjiga i tu piše ta godina 1483. I ja ću vam, budući da je evo i profesorica Sanja Nikčević ekspert i za filologiju i za povijest književnosti i za teatar, da vidimo taj kolofon u kojem se nalaze prvi zabilježeni hrvatski stihovi uopće. A ovo je objavljeno u dodatku ovoj knjizi, koja je stručna studija na kojoj... Što je kolofon? Kolofon znači završna bilješka. Završna bilješka o tome obično gdje je pripremljeno, koje godine i još nekakvi podaci. Nažalost, neki kolofoni ne sadrže podatak gdje je knjiga tiskana. I nažalost, naš misal iz 483. taj podatak nema. A ima godinu, dapače čak i datum točan, znači 22. veljače koje svi znamo. Da, znači to je završna bilješka koja nekad daje čak i podatke o autorima koji su radili na knjizi, međutim u ono vrijeme, znači, kolofoni obično nisu sadržavali taj podatak. Ima jedan razlog koji sami glagoljaši objašnjavaju riječima: zakloniti se tašće slave. Znači, htjeli su ostati anonimno, tako. I da vidimo tu završnu bilješku te doista velebne knjige koja se ovdje nalazi, pisan hrvatskim crkveno-slavenskim jezikom, a onda u drugom stupcu i prijepis na suvremeni hrvatski. Ja ću vam da nam bude malo lakše. Znači, godine gospodnje, to je na ovoj gotovo zadnjoj stranici, piše: godine gospodnje 1368. Ja, knez Novak, sin kneza Petra, vitez silnoga i velikoga gospodina Ljudevita, kralja Ugarskoga, vitez njegova dvora. Znači, on se tima najavljuje: u to vrijeme dok sam bio ugarski knez Šolgovski, a u Dalmaciji Ninski, napisah ovu knjigu za svoju dušu. Pa neka se dade onoj crkvi u kojoj će vječno počivati. Nažalost, danas je u Beču. I neka pomisli svaki kršćanin da ovaj svijet ništa nije. Tko ga više ljubi, taj ga brže izgubi. Evo, ovo pripada ritmiziranom načinu pisanja i to su ti prvi stihovi. Pa još neka pomisli svaki ovdje sada tko se od nas nađe tada, kad se duša strahom smete, a djela nam se skriti neće. Evo, to je rimovano, to se osjeti čak u prijevodu na suvremeni hrvatski. Evo, to su prvi hrvatski stihovi zabilježeni u povijesti poznati. Zato kad nam se djela neće skriti, tad nek svaki dođe s dobrim djelima pred strašnoga i silnoga vječitog suca. A sada molim, pazite ovo, svakog popa i đakona koji bude iz ove knjige vodio službu, neka moli milosrdnoga i dragoga i miloga gospodina i spomene moju dušicu u molitvama svojim. Neka moli gospodina Boga za nju. To je kolofon koji je stvarno, rekao bih, pisan visokim stilom, visoke razine, i to još na toj mješavini hrvatskog i staroslavenskog jezika. Evo, to je pisano nekakvih 100, skoro 30 godina prije otkrišanja ta knjiga. A sad idemo na sljedeću knjigu. Jesi rekao kako je uopće završilo u Austriji? Zato što kad je umro knez Novak, stvari se nisu odvijale kako on planirao. On nije misao došao u Liku, u neku crkvu gdje je on sahranjen. U stvari ja ne znam gdje je sahranjen, nego je 20-ak i više godina kasnije njegov sin dospio u financijske teškoće i prodao očev zavjetni misal u Roč, odnosno u Nuglu, jedno mjesto kraj Roča, za 45 zlatnika. I tada je iz Roča ta knjiga došla u Istru, u Izolu, gdje je taj Jurij Žakan pripremao praktički slova za prvu hrvatsku tiskanu knjigu. Dakle, jednim srećom u nesreći da se nije njegova želja ostvarila da mu knjiga dođe u Liku gdje bi on htio biti pokopan, nego je stigla na drugi kraj i ostala sačuvana, jer vjerojatno u Lici bi bila pometena ili u najboljem slučaju završila po Hrvojeg misla, što ćete sada čuti. A čekaj, tu sad
Znači, Novak je knez je napisao knjigu. Tako je, Ne svojom neki rukom, svećenik. za svoju Knez, dušicu. Za svoju dušu. Dušicu, I Tu oslikao debelu knjigu. navodno. ogromnu knjigu. Navodno Znači je to sam nije oslikao. nastalo sasvim sigurno u nekakvih godinu dana. Po mojem sudu za ovako nešto napisati trebalo je valjda 5-6 godina. 10 godina sigurno. Da, znači to je ogroman materijal, a slična je onda priča i sa Hrvojevim misalom koje tu imamo opisan, koji je isto jedna međunarodna legitimacija za Hrvatsku. Jedan od razloga je naravno taj što se čuva ne više u Hrvatskoj, nego u knjižnici turskih sultana u Carigradu, Topkapi Saraj. Knjiga je dovršena 1404. godine i isto po mojem sudu jedno 4-5 godina je trebalo da se ta knjiga dovrši. Njen rukopis je možda manje lijep nego u Novakom misalu, međutim likovna oprema je meni još fascinantnija. Ima oko 380 inicijala i računa se oko 90 iluminacija. To su recimo ovakve sličice u okvirima koji su od pravoga zlata. Znači ovo što vidite ovdje žuto na rubu, to je od pravoga zlata, ali isto tako i na ovim inicijalima kojih velim ima skoro 400. Znači ovo sve što je žuto, to je u izvorniku, to su zlatne folije koje su posebni likovni stručnjaci u ono vrijeme radili i tu imamo još jedan fenomen, naime, budući da je rukopisna knjiga, onda si je pisar Butko, a na jednom mjestu se spominje njegovo ime, ne u kolofonu, zanimljivo, ali na jednoj margini je spomenuo svoje ime Butko. Dakle, tu se vidi crtovlje koje on ravnalom ucrtavao prije samoga pisanja. I evo, molim vas, obratite pozornost na nešto jako, po mojem sudu, važno, a to je da slova ne da stoje na linijama, nego vise na svakom od tih linija. Znači, to je taj viseći stil koji bih rekao da je odraz možda jednog orijentalnog načina pisanja, jer takvog načina pisanja nikad nije bilo na europskom prostoru osim u glagoljici. Znači, na to je važno obratiti pozornost i to spada već malo u kaligrafske rudimente. Neki od ovih iluminacija, evo baš ovaj, prikazuje jednu biblijsku scenu, ali u koju je ukomponirana zapravo slika Dioklecijanove palače. Znači, ovo je upravo motiv iz Dioklecijanove palače, mislim da takvih ima jedno 5-6 različitih mjesta, a to je u izravnoj vezi sa Hrvojem za kojega je rađena ta knjiga 1404. godine, jer je on bio bosanski knez, ali i splitski herceg u to vrijeme. Znači imao je jednu značajnu i visoku funkciju. I evo tu se još bolje te linije vodoravne vide, negdje su savršeno jasne, a negdje se jedva naziru, ali rekao bih stvarno da je likovna oprema te knjige iznimna. I još bih jednu stvar primijetio, ona je jako različita od ove u Novakovom misalu, a nije toliko velika vremenska distanca, to je nekakvih 30 i nešto godina razlike vremenske. Što se likovne opreme tiče, ja sam u Bečkoj nacionalnoj knjižnici vidio jednu knjigu koja me još više fascinirala po likovnoj opremi od ove dvije o kojima govorim, a to je jedan misal koji je pisao Bartol Krbavac. Ročki misal se također zove i ta knjiga je doista nevjerojatna, sa strašno puno vitica na marginama, znači ona je opet potpuno drukčija od ove dvije. Znači, naravno postoje stručnjaci koji se time posebno bave, moram priznati da mi je još ruka zabolila, knjiga je dosta teška, ali ovdje imamo, možda da vam i to pokažem, prije kalendara, zapravo na samom kraju, imamo i lik samoga Hrvoja Vukčića Hrvatinića, koji ćete vjerojatno prepoznati, jer je vrlo često reproduciran u kojekakvim knjigama, udžbenicima, i evo to je taj Hrvoje na konju. 1404. godine. Kao što vidite, to je sve skupa jedan vrhunski rad
I još jednu stvar bih kazao o tome kako je ta knjiga dospjela u Tursku. Nije sasvim jasno, ima nekoliko pretpostavki, ali mislim da nije teško povjerovati da je ta knjiga, znači, kao ratni plijen dospjela na nepoznati način. I to u jednom raskupusanom stanju, to jest korice su bile otkinute, a korice su bile u dragom kamenju u to vrijeme, pogotovo za ovakve knjige koja je bila, znači, opljačkana, i došlo je to takozvano meso te knjige, to jest nutrina te knjige, u ovim svešćima, takozvanim kvaternionima, u Carigrad. I zanimljivo, mi danas znamo, stručnjaci koji su se bavili ponovnim uvezivanjem u Carigradu te knjige u nepoznatom vremenu, vjerojatno u 16. stoljeću, kad je ona došla kao ratni plijen tamo, mi znamo da su ti knjigovesci bili Armenci. A to znamo radi toga jer su oni svojom rukom svakih jedno 15 stranica upisivali na armenskom pismu odgovarajuće brojke koje su označavale što se sa čime treba povezati. Evo sad tražim, mislim da će biti, evo ga. Su među najstarijim kršćanima, iz 3. 4. stoljeća. I vidite, ova slova koja ovdje vidite, to nisu glagoljička slova, ovo su armenska slova koja označuju brojke. I evo, jedne, ja bih rekao, duboke simbolike u ovoj knjizi koja se nalazi u Carigradskoj knjižnici turskih sultana, na jednom posebnom svečanom mjestu. To mi je jedna planinarka pričala prije 20 godina. Ona je možda samo u to vrijeme bila izložena sama u jednom staklenom ormariću na jednoj nozi. Dakle, u kakvom je stanju sada ne bi znao reći, ali evo, ta činjenica da na više mjesta imate te armenske brojke vam pokazuje da su Armenci bili ti koji su uvezivali i slagali te svešćiće nazad. I imate mogućnost vidjeti sadašnji uvez te knjige i to je iznimno interesantno za pogledati. Vrlo jednostavno možete putem interneta otići na portal koji je nastao prije 4-5 godina u Zagrebu, u NSK, fenomenalan portal. Adresa je glagoljica.hr i na toj adresi možete potražiti Hrvoj misal i prelistavati tu knjigu sa tim kvalitetnim fotografijama od korica pa do korica. I naravno u turskom običaju se naslovna stranica nalazi zapravo na nama zadnjoj stranici i tamo imate na turskom pismu kaligrafirano kako se ta knjiga zove, a isto tako i na toj njima zadnjoj stranici, nama prvoj, imate na koricama isto u arapskom pismu nešto značajno. Evo, to sam ja dakle prije 4-5 godina prvi put vidio i to je vrlo malo poznato, a svaki od vas to može pogledati, prelistavati, vidjeti dodatne informacije. Ovo je kutija sadašnja umjetnička, to je knjiga koju je primjer gospodina od kojeg sam kupila. Nabavila, znači to nije ni prema kakvom originalu, nego je samo jedan znak digniteta te knjige, koja ima dakle, međunarodnu prepoznatljivost u tim krugovima koji se bave. Sa 3 braje. Tu knjigu isto prati i popratna studija, zapravo i prijepis cijele te knjige. To je još jedna ogromna, voluminozna knjiga, još jedna takva koja je tiskana gdje je sve to prepisano. Ali, naravno, evo, ja se nadam da sam o ovoj knjizi neke osnovne stvari kazao i to je doista ovako jedna raskošna, možda među 4-5 najljepših knjiga zajedno sa Novakom Misalom. Sljedeća... Smijem samo ubaciti s jednom rečenicom. Dakle, što je sve bio knez Vojvoda Hrvoje Vukčević Hrvatinić? Imao je titule glavnog namjesnika u Ugarskoj, Hrvatskoj, Dalmaciji i Vrbarskoj Banovini. Imenovan herceg Splitski, darovane su mu uz otoke Brač, Hvar i Korčula. Početkom 15. stoljeća i Poljica su se nalazila u njegovom posjedu. Od Splita, Splitska Poljica. Znači, bio je vrlo istaknuta politička figura i
vojnik koji je sigurno izvojevao niz bitaka, a po čemu ga danas pamtimo po ovoj knjizi. To je fascinirano. Hrvatinić, da. I ima još jedna knjiga po kojoj ga se pamti, a to je vrlo značajna hrvatska ćirilična knjiga koja se zove Hvalov. Hvalov zbornik, tako je. Dakle, i mislim da se ta knjiga čuva u Bolonji, a pisana je isto negdje u njegovom prostoru gdje on živio i djelovao. Dobro. Dakle, kronološki nam sada, nakon 1404. godine, a to je skoro 90 godina prije otkrivanja Amerike, dolazi ova knjiga koja je tiskana 1483. godine i to je prva glagoljicom tiskana knjiga u povijesti, u svijetu. Mi znamo da i neki drugi slavenski narodi imaju glagoljicu kao svoj dio povijesti, Bugari, Makedonci, nešto vrlo malo, Srbi, nešto natpisa ima, Ukrajinci, Česi i Rusi. Međutim, Hrvati su jedini koji imaju tiskanu knjigu. Rusi, na primjer, nemaju, ne samo da nemaju glagoljičku inkunabulu, kao što mi imamo, nego Rusi nemaju nikakve inkunabule, svoje, autentične. Naravno, razlog je taj što smo mi bili kulturološki bliži tom epicentru, a to je Mainz u Njemačkoj, gdje se Gutenberg pojavio sa tom svojom Biblijom, prvom tiskom. Znači, ovo je faksimil te knjige. Možete samo pojasniti što je to inkunabula? Inkunabula to je tiskana knjiga u najranijem razdoblju. Znači, to su tiskane knjige po definiciji strogoj do uključivo 1500. godine. A inkunabule se pojavljuju od 1455. Možda koja godina ranije ili ranije je moguće, jer stručnjaci još nisu točno ustanovili, nisu suglasni oko te početne godine, ali ako je 1455. onda je ova godina 483. to je 28 godina nakon toga. Znači to je jako blizu, to je Hrvatska spada u one zemlje koje su na neki način legitimitet i one kulturološki stekle sa tako ranim pretiskom. I to je prvi misal u povijesti koji nije latinicom tiskan. Znači ima latinicom tiskanih ranih misala, ali oni koji nisu latinicom, ovo je prvi. Znači glagoljicom u ovom slučaju. I evo nešto o sačuvanim primjercima. Knjiga je, računa se, tiskana u nekakvih 260 primjeraka, to je jedna gruba procjena, a na temelju kolofona, to je završne bilješke, mi znamo da je riječ o 22. veljači 1483. A to je upravo taj 22. veljače koji se od prije 2-3 godine slavi u Hrvatskoj kao dan hrvatske knjige i hrvatske kulture. Ja bih rekao sa velikim zakašnjenjem, jer je prva inicijativa, koliko ja znam, bila dana još 1990. godina, negdje 90, možda 5. 6. godine. I to je akademik Eduard Hercigonja na jednoj našoj tribini rekao da bi to bilo jako dobro, ali naravno da mi nismo imali tu snagu cijelo to vrijeme do dan danas, ali je, evo, dragi doktor i akademik od nedavno Drago Štambuk bio vrlo uporan zadnjih 20 godina i upornim radom, ja bih rekao, sa neočekivano zapravo puno otpora je konačno to došlo u hrvatski zakon. Od tih 260 primjeraka danas imamo 12 sačuvanih primjeraka i to 5 izvan domovine, a ostalih 7 je u Hrvatskoj. I sad ovi koji su izvan domovine, idem ih malo pobrojati. Jedan primjerak se nalazi u Petrogradu, u Rusiji, u knjižnici koja se zove Rasijskaja nacionalna biblioteka. To znači Ruska nacionalna knjižnica prije imala drugi naziv, Rasijskaja imperatorska akademija, znači ono carska zapravo akademija, a za tu knjižnicu Rusi tvrde da je najveća na svijetu. Drugi primjerak se nalazi u SAD-u, u Washingtonu, u kongresnoj knjižnici, koja je najpoznatija američka knjižnica i za tu knjižnicu Amerikanci tvrde da je najveća na svijetu.
Vrlo interesantno za reći. Da postane Onda, Aleksandar. jedan primjerak se nalazi u Austrijskoj nacionalnoj knjižnici, pored dakle, ove Novakovog misala, ja sam i taj primjerak imao u rukama, i dva su primjerka u Apostolskoj Vatikanskoj knjižnici, koja su dospjela negdje u 17. stoljeću kao dar hrvatskih glagoljaša Svetoj stolici. Evo, to je tih 5 primjeraka izvan Hrvatske, a ostalih 7 se nalaze znači, u Zagrebu, ukupno njih 5, a to su redom u Nacionalnoj knjižnici UNSK u Zagrebu nalaze se 2 primjerka i ja sam jedan od ta 2 vidio. Mogu reći, to je meni bio strašno zbudljiv trenutak kad mi je došla ta knjiga, jer otisnuta slova na tom izvornom prvotisku su još daleko ljepše i kvalitetnije nego ovo ovdje. Dakle, ako nekoga zbilja zanima da vidi tipografsko remek dijelo, onda mora pogledati original, a ne ovaj pretisak, koji je jako dobar. Ima u Hazu isto, ali razlika je dan i noć. Da, u Hazu se nalazi dakle, primjerak koji je fališan i to je ukupno 40 i nešto stranica. Onda jedan primjerak se nalazi u naših Franjevaca, trećeredaca glagoljaša na Ksaveru, možda nisu svi znali da Zagreb ima 2 glagoljaška samostana. Jedan je prije Mihaljevca, jedna stanica, samostan Svetog Franje Ksaverskoga, a to su krčki glagoljaši koji su 1920. godina morali bježati sa otoka Krka radi Talijana, zajedno sa svojom imovinom. Iz Zadra. Molim? Iz Zadra. Ne, ja Iz mislim Zadra, baš... onda su se i ovi povukli, da, ali... Onda su se i ovi povukli. Da, i iz Zadra su isto bježali. Od tam su protjerani, da tako iz Zadra. Znači, to je jedna drama koja ulazi isto u našu povijest, a tu je isto i jedan od najznačajnijih biskupa u hrvatskoj povijesti. A to je znameniti slovenskog podrijetla, kako se on zove? Anton Mahnić. Dakle, naime, on je bio odabran sa privolom austrijske i talijanske strane, gdje se očekivalo da će njegovo postavljenje za krškoga biskupa zapravo dovesti do daljnje degradacije ove stare glagoljaške tradicije. Međutim, dogodilo se nešto interesantno. On je, prije nego što je postavljen, stolovao u Gorici i tamo je došlo nekoliko krčkih svećenika koji su mu donijeli jedan primjerak Pačićevog misala kao jedan dokaz dugotrajne tradicije i on je, hvala Bogu, to primio na znanje i nasuprot očekivanja on je postao najsnažniji zapravo branitelj glagoljaške tradicije, a to je sve skupa imalo i kojekakve političke konotacije u ono vrijeme, daleko bi nas odvelo jer taj biskup je recimo na tom našem otoku Krku, koji danas ima koliko? Jedno 12.000 stanovnika. Znači, molim? Sad je više, da. Sad je možda nešto više. Znači, on je utemeljio dnevne novine, mjesečne novine, časopise poput Luči, vrlo znameniti časopis, pa onda neke za mladež Staroslavensku akademiju i tiskaru je osnovao 1900 i neke sitne godine. Znači, on je društveno djelovao na jako značajan način. Ali sad ide kao za njegovu beatifikaciju. Tako je. Sa puno razloga. Evo, ovo je onda o ovoj knjizi, dakle to je misal, knjiga koja se za vrijeme mise koristila i to je tiskana, dakle knjiga od kojih je samo 12 primjeraka sačuvano. Još da spomenem jedan koji nije u Zagrebu, to je Bol na Braču. U Bolu na Braču se nalazi jedan oštećeni primjerak koji ima, ne mogu se sad sjetiti, možda manje od 20 stranica. Međutim je vrlo značajan radi toga jer je u izravnoj vezi sa poljičkim glagoljašima, to su ona poljica ispod Moscara, a iznad mora, gdje smo Mirna i ja nedavno imali 2 predavanja ovo ljeto.
I možda niste znali, na otoku Braču su polički glagoljaši utemeljili čak 5 glagoljaških samostana u 16. stoljeću. Najpoznatiji od njih je Blaca, samostan Blaca. A sljedeći po važnosti i značajnosti je Dračeva luka, odmah pored Murvice, koja je pri samom ulazu u Zlatni rat, onaj poluotok, nekakvih možda par sto metara dalje od Murvice. I taj samostan je nažalost prestao djelovati 1945. ili 6. godine i nešto je od tog njihovog inventara smješteno kod Dominikanaca u Bolu, uključujući i taj oštećeni primjerak i uključujući još nešto fenomenalno, a to je glagoljaški ormar iz Dračeve luke. To je ormar koji u svojim pretincima ima napisano glagoljicom odiča bila, odiča zelena, odiča brunac, znači za crkvenu odjeću. Ja se ispričavam, malo sam rastegnuo ovu temu, ali mi se čini puna je sokova, znate, i nemojte se ljutiti što ću malo otegnuti tu temu. Dakle, u Bolu na Braču kad dođete imate priliku vidjeti i jedno i drugo. I taj znači, oštećeni pritisak i taj ormar. Inače, 22. veljače koji mi danas slavimo se odnosi na 22. veljače prije Gregorijanske reforme. Znači, taj 22. veljače je po starom kalendaru, julijanskom. Ali mi smo naravno sretni da je to po našem kalendaru sada uvijek uvječeno. Dobro, evo tu su neke crtice i tu je i ovaj glagoljaški očenaš koji ćete malo kasnije čuti iz ovoga prvotiska. I čini mi se da ja završavam sa popom Martincem, tako? I još imam početnicu. Dobro, evo, zapis popa Martinca nalazi se u ovoj ogromnoj knjižurini koja je iz 1495. godine, znači to je 3 godine nakon otkrića Amerike, dovršena, ali je rukopisna knjiga i dovršena je u Grobniku, znači mogu bi se reći širom Vinodolskom kraju, kojega je Mirna malo prije spomenula. I ta knjiga ogromna koja ima oko 1000 stranica je nastala u vrlo dramatično vrijeme. Naime, 2 godine ranije je bila zloglasna, tragična Krbavska bitka 1493. godine i upravo taj novljanski brevijar nam je prvorazredni, najvažniji izvor informacija o Krbavskoj bitci, jer je čak na 2 stranice detaljno pop Martinac crvenom tintom opisao taj događaj. Zašto crvenom tintom? Zato jer crvena tinta u brevijaru služi samo za komentare. A ono što je crno i to je osnovni tekst brevijara, crveno su samo uglavnom upute svećenicima da se moraju prekrižiti ili neku gestu, proširiti ruke i tako dalje. Međutim, tu su čak 2 stranice crvenom tintom i gdje se spominju i dodatni nama važni podaci. A evo, knjiga je ovdje na ovoj slici, ovo su moje ruke, to me neko fotografirao, u župnom dvoru u Novom Vinodolskom, znači gdje se ta knjiga nalazi. I ja sam snimio dijelove upravo tog kolofona, sve kao što vidite crvena tinta. I vidite ovdje je jedan dio teksta, Turci nalegoše na jazik hrvatski. To je vrlo znamenita rečenica jer jazik ovdje znači narod. I to pokazuje, to je jedan od primjera gdje jazik znači i jezik i narod. I pokazuje jednu duboku isprepletenost jednog i drugog. Kod nas je to pogotovo izraženo. Onda imamo robljaku zemlje Hrvatske i Slovinske. Slovinske se odnosi na vašu Slavoniju u ovom slučaju, jer nekada se Slavonija zvala Slovinje. Naravno, taj termin postoji i puno šire, pa i kod Slovenaca. Možda niste znali da danas Slovaci Slovence zovu Slovincima. I evo, to je jedna zavrzlama koja izluđuje danas i Slovake i Slovence. Ali najviše Amerikance, naravno. Ali imate i u Zadru vilu Slovinku, pa i u Dubrovniku. Znači, to je jedan termin koji je zapravo hrvatski sve prisutni. Termin vrlo značajan,
ja bih rekao možda još uvijek nedovoljno istražen. Trebalo bi ga dublje proučiti. I ovdje se na jednom mjestu spominju gospoda hrvatski i bani hrvatski. Moramo još jednu malu digresiju. Mirna i ja smo nedavno bili pozvani na bugarsko veleposlanstvo u Zagrebu. To je bilo prije 2 tjedna, u ponedjeljak. I mi smo ponijeli sa sobom ovaj novljanski drugi brevijar koji sjedi inače kod Mirne doma. I onda smo otvorili ovu knjigu, a pokazali smo bugarskoj veleposlanici, gospođi Genka Georgijeva, njezina ekscelencija, to se tako treba reći. I onda je tu upravo jedno mjesto gdje se spominje Bulgarija u tom zapisu popa Martinca. Gospođa to nije znala, a to je vrlo značajan na ovaj način i most između hrvatske i bugarske kulture. I to eksplicite rukom zapisano ime bugarske. Evo ga, znači, ovo je doista ogromna knjiga, još veća od ove 2, Hrvojevo Misala i Novakov, koje ima oko 1000 stranica, to je 500 listova, ogromna knjiga. I, znači, idemo sada na prvu hrvatsku tiskanu početnicu za djecu. Nekako, rekao bih, prije izvjestan nevelik broj godina je čak i našim dragim kolegama i profesorima na učiteljskom fakultetu u Savskoj ulici bilo nepoznato da je prva rukopisna početnica za djecu pisana oko 1400. godine. A to je znameniti Juraj Slovinac. I evo tu je naša draga gospođa Ivanka Koler-Štefančić koja je 1. listopada, jel tako, pjevala u crkvici Svetog Jeronima kod Maksimira misu, za vrijeme mise to je bilo dan nakon dana Svetog Jeronima. Dakle, to obilježavamo već 12. godinu, čini mi se. Evo, ovdje je riječ o prvoj ne rukopisnoj, nego tiskanoj početnici. Znači, ova prva 1400. a ova je 127 godina kasnije. Ova početnica rukopisna je pisana ne u Hrvatskoj, nego u Parizu, na Sorboni, na sveučilištu Sorboni. To je posebna priča. To je isto jedan most između hrvatske i francuske kulture i tom knjigom, tim tekstom i Georges Desclavony, koji je ušao u povijest francuske književnosti sa jednom svojom vrlo značajnom knjigom, je i nama jedna strašno interesantna književna figura koja je ušla u povijest francuske književnosti. Već tako rano, pa čak i u tiskanim knjigama kasnije. A sada od 1527. imamo prvu našu tiskanu knjigu koja je nevelika, ima, ja mislim, jedno možda 12-13 listova i evo ona je ovoga formata. I prije možda 10 godina ili malo više je kada je Hrvatska dobila, po prvi puta otkupila primjerak te knjižice koja je tiskana inače u Veneciji kod jako poznatog tadašnjeg tiskara Andrea Torresanija. Andrea je inače muško ime u Italiji, a ne žensko. Znači, danas se znade sa samo 7 primjeraka, od kojih se od prije 15 godina, nakon dugo vremena, možda i stoljeća, u Hrvatskoj ponovno nalazi jedan primjerak u NSK. NSK je to otkupila. I evo ova prva stranica, a sve danje stranice su glagoljicom tiskane u to vrijeme, je jako interesantno. I tu imate tu prvu stranicu koja pokazuje kako je početnica za djecu u ono vrijeme izgledala. Znači imate tablicu glagoljica, ukupno 33 slova. Onda imate takozvanu bubicu, a to je sricanje slogova. Babe, bi, bobu, vave, vivovu, gage, gigovu i tako dalje u azbučnom redu. I onda jedan ogroman skok, a to je Oče naš, glagoljački, Oče naš, iže jesi na nebesi i tako dalje. I zašto to za male prvašiće? Pa zato jer su taj tekst djeca već znao na pamet, hodajući sa roditeljima na misu. I to je zapravo vrlo pametno da djeca uče na temelju već poznatog teksta glagoljička slova, a ovdje je također i Zdravo Marija, glagoljaška, koja je gotovo ista kao i današnja.
Evo, to pokazuje i pedagogiju u ono vrijeme, međutim, posebno je interesantan ovaj okvir koji je u drvu izrezbaren u Veneciji u to vrijeme i od kojega je posebno ovaj donji rub interesantan, a ovdje povećan, zato jer pokazuje jednog učenika koji nije napisao domaću zadaću. A pogledajte što mu se dogodilo. Dvojica su ga dignula u zrak i ovdje ga učitelj sa šibom lupa po golom turu. Evo, to pokazuje pedagoške uzuse u to vrijeme. Da bi ih danas trebalo eto malo Evo, primijeniti. uzeli ste mi riječ, to sam baš htio primijeniti, ali... Dokaz da je Martina Izraelja. Evo, možda da si ja pohvalim, I to prije još. ja sam isto jedanput dobio sa šibom po prstima u 3. razredu jer nisam napisao domaću zadaću. I čak sam bio sa još jedno 4 učenika u samicu ostavljen jedan školski sat. Međutim, imate još jednu značajnu stvar u ovoj knjizi, a to je završna bilješka, kolofon. Strašno interesantan. A imali smo prigodu, kad je Društvo prijatelja glagoljice u Trstu imalo jedno sudjelovanje sa mladićima, mladim ljudima, Talijanima iz Trsta. I oni nisu mogli vjerovati, oni su bili oduševljeni da imamo jednu glagoljicom tiskanu knjigu, a tiskanu u Veneciji, u Italiji, gdje imate kolofon latinicom tu na desnoj strani, a ovdje ista stvar glagoljicom. I što tu piše? Znači, tu je godina, 1527, a pisana, to je štampana, je bila u hiži Andrea Torresanija. To je upravo taj Andrea Torresani, čije ime i latinicom ovdje piše. Andrea Torresani, isto i latinicom godina, na latinskom jeziku. Znači, tu sam prvi put osjetio da ta knjiga nije samo hrvatska kulturna baština, nego je jedan most između hrvatske i talijanske kulture. A to su ti mladi ljudi nedvosmisleno pokazali. Naravno, u svemu su imale ulogu i naše prelijepe djevojke, koje su te dečke podučavale glagoljicu, one su i naučili pisati glagoljicom i evo, tu vam pokazuje o čemu se radi. Sačuvano je 7 primjeraka, znači jedan u Zagrebu, jedan u Beču, u toj istoj, već više puta spomenutoj Austrijskoj nacionalnoj knjižnici, nekadašnjoj Kraljevskoj dvorskoj knjižnici, u Beču, u Milanu, u Oxfordu, zamislite, jedan primjerak, u Sankt Peterburgu, u New Yorku, najpoznatoj njujorškoj knjižnici koja se zove Morganova knjižnica, a taj Morgan, to je bio industrijalac koji je financirao i Nikolu Teslu u svoje vrijeme. Tu se nalazi i još jedna glagoljaška dragocjenost koju nismo sada donijeli, a mogli smo, a to je njujorški misal. To je posebna priča, da New York misal, i u kontaktu smo sa čovjekom, Amerikancem, doktorom Andrew Corinom, koji je doktorirao na tom njujorškom misalu i mi imamo njegov doktorat kao knjigu, a i pretisak koji je objavljen u Minheru. I u Cambridgeu, Massachusetts, u SAD-u. Dakle, mislim da je red da ovdje završim jer Mirna ima još nekoliko stvari za privest ovog predavanja. Sada da pitam, ako vam je zima, mi možemo zatvoriti ono koje prozor, jer nam puše, ne? Nije. Možete pogledati, ako ne. Se moli u određene dane i sate i tako dalje. I u jednom dijelu je prestao prepisivati Brevija i na neki način dušu izlio na taj papir i podijelio sa svima svoju zabrinutost i muku nad svim ovim što se zbivalo pod turskim osvajanjima ne tako daleko. I kada čitamo njegove opise tih zbivanja, kao da čitamo nedavne opise iz Sarajeva ili ne znam, ovih naših razrušenih gradova. I napisao je, dakle, navališe Turci na jezik hrvatski, odnosno na narod hrvatski. Tada porobiše sve zemlje Hrvatske i Slovenske do Save i Drave, čak do gore Zaprte, to je bila Moslavina. Robeći, harajući, kuće Božje paleći i oltare Gospodnje rušeći. Starce su tukli oružjem, mlade djevojke i udovice, čak i kmećeću djecu. Ne samo da su odvodili puk Božji u tuzi nasilja, vezan lancem,
nego su i prodavali ljude na sajmovima kao što je običaj činiti sa stokom. I to je dakle opis što se zbivalo u zemlji. U suvremenom hrvatskom jeziku. U suvremenom hrvatskom, a onda na jednom mjestu možda je osjetio ili se osjećao da je pretjerano, da možda nije tako nešto trebao pisati u jednoj crkvenoj knjizi, pa je napisao ovako: molim svu gospodu redovnike, od Boga dane oce, također i đakone kao braću, isto tako i čitatelje razumnije od mene zbog mnogih pogrešaka koje su mi se dogodile u ovom dijelu. Ne prokunite me, nego popravite svojom poštovanom mudrošću i čitajući blagoslovite Boga. Bogu da time ostvarite spasenje, jer nije ovo pisao Duh Sveti, nego uboga grešnikova ruka. Znači, bio je svjestan da je to njegovo vrlo osobni doživljaj, a ne ono što u jednom brevijaru mora stajati kao služba. Još jedan zanimljiv izraz ste tu čuli za ovu djecu, kmečića djeca. Zanimljivo, u izvorniku imate ovakav izvor, kvekajući je čeda. Kvekajući je, dakle, to je izraz koji se izgubio iz hrvatskog jezika, a meni jako interesantno zvuči. Dakle, ima i neku poetičnost, još veće snage nego ovaj da. Kvekajući. Ne, ovo je prijevod, ovo je sadašnji prijevod, to nije iz onog vremena. Kvekajući je čeda, iz ovog vremena od prije 500 i nešto godina. Da. I još jedna stvar, znači 1495. godine, to je 3 godine nakon otkrića Amerike. A ova tu, 1483. to je 9 ili 10 godina prije otkrića Amerike. I ovo je, kao što smo rekli, prva inkunabula, tiskana knjiga do 1500. godine uključivo. A koliko ih ima glagoljaških? Mi znamo da ih ima ukupno 6, od kojih je jedna izgubljena. Ali ima jedan zapis iz kojeg smo sigurni da je takva knjiga postojala, tiskana 1490. godine, a zapis o tome se nalazi u takozvanom Tkonskom zborniku. To je upravo taj dramski tekst sa didaskalijama crvenom bojom pisanima, koji je objavljen kao knjiga i mi ga imamo u Društvu prijatelja glagoljica, ako će vas ikad zanimati. I tih 6 knjiga su znači sljedeće. Prvo tisak 1483. 1491. godine, znači to je nekakvih 8 godina praznog razdoblja što se tiče glagoljaških knjiga, je prvi brevijar glagoljaški, od kojeg je sačuvan samo jedan jedini primjerak, a nalazi se ne više u Hrvatskoj nego u Veneciji, u nacionalnoj knjižnici Svetog Marka, koja je poznata kao Marčana, u Veneciji. I ta knjiga ima svoj kolofon, nažalost u njemu ne piše gdje je ta knjiga tiskana, ali je pretisak napravljen. Onda imamo još 2 knjige, znači, koje spadaju u Sensku tiskaru. To je 490, znači ova je bila 491. godina, a 492. godine je ta nepoznata knjiga spomenuta u Tkonskom zborniku, a pripremio ju je jedan meštar iz Bolonje. To se čak i spominje tamo. Dakle, imamo jednu dodatnu poveznicu sa talijanskim narodom, vrlo interesantno. Onda 494. godine, zapravo 493. godine je objavljen Baromićev brevijar kojeg je on pripremio u Veneciji, bio je vrlo mlad čovjek tada, a sljedeće 1494. godine on osniva Sensku tiskaru. I tu je onda te godine tiskana još jedna inkunabula, a to je Senski misal. To je knjiga koja je i pretisnuta i ona je isto bila u Seulu, u Južnoj Koreji ove godine. Sa puno razloga, jer Koreanci imaju povijest svojega tiskarstva koja je puno starija od evropskog tiskarstva. Čini se negdje možda 8. stoljeće, puno stariju tradiciju. Naravno u drugčijem obliku.
I onda imamo još jednu knjigu, a to je, mislim da se zove Naručnik Plebanušev iz 1496. godine. Znači to je tih 6, uključujući taj nepoznati primjerak, 6 glagoljaških inkunabola, ali imamo još 3 hrvatske inkunabole koje su pisane latinicom. Najpoznatiji je ovaj zadnji, lekcionar Bernardina Spličanina, mislim da je on 1495. godine objavljen, a nešto ranije, čini mi se 1490. godine su još 2, dakle jedan brevijar koji ima jedan poseban naziv, ne mogu se sada sjetiti, isto je jedna priručna knjiga. Dakle, u literaturi i na internetu ćete lako naći te reference. Znači, Hrvatska ima ukupno 9 inkunabola. I to je vrlo, vrlo značajan podatak i znamo za 2 glagoljaške tiskare sasvim sigurne, to su Senjska i Riječka tiskara koja je tek kasnije 1531. objavljivala, ali imamo još jednu pod upitnikom, a to je Kosinjska tiskara. Samo da se malo na nju osvrnem. Znači, akademik Hercigonja u svojoj poznatoj knjizi Povijest hrvatske književnosti, drugi dio, ogromna knjižurina koja je i danas udžbenik na Filozofskom fakultetu, spominje na jednom mjestu da je skoro siguran da je taj primjerak brevijara koji se u Veneciji nalazi iz 1491. godine tiskan u Kosinju. Dakle, smatram da bi radi toga trebalo taj brevijar zvati Kosinjskim brevijarom, možda ako je stvarno oprez potreban u zagradi neki upitnik staviti. A nije mi drago vidjeti da se to izbjegava skroz do u najnovije vrijeme. I konačno poslastica na kraju, a to je prva hrvatska tiskana početnica iz 1527. godine. Prva hrvatska početnica uopće, to znači rukopisna, je puno starija. Naime, 127 godina prije ove ovdje, točnije oko 1400. godine, je pisana prva hrvatska rukopisna početnica i začudo glagoljicom. Prva hrvatska rukopisna početnica. I to začudit ćete se gdje, ne u Hrvatskoj, nego je napisana u Parizu, na Sorboni. Jedan glagoljaš koji je ušao u povijest francuske književnosti, zove se Georges Desclavony, ima još nekoliko naziva, a mi ga spominjamo pod imenom Juraj Slovinac, je ne samo studirao na tom sveučilištu, nego je onda nekoliko godina bio i profesorom, od 1400 do negdje 1405 možda. I tamo je pisao na jedno 4 stranice, na praznim stranicama jedne liturgijske knjige koju je on imao doma, je sve ispisao glagoljicom. Ali zanimljivo da tu počinje sa tablicom i sa glagoljaškim očenašom, a sve je detaljno prokomentirao latinicom i latinskim jezikom. Naime, na tom sveučilištu Sorbona se podučavalo ne na francuskom jeziku, nego na latinskom jeziku, jer to je bio učeni jezik. Francuski još nije bio tada učeni jezik. Francuski jezik je postao evropski jezik tek u 17. stoljeću. Latinski jezik još uvijek se podučavao. I još bi jednu važnu stvar spomenuo, koju sam prvi put čuo od ovog našeg gospodina iz Iža, koji prekrasno pjeva, Livio Marijan. Livio Marijan je više puta na svojim predavanjima ponovio da francuski kralj nikada u povijesti nije imao u svojem životu priliku čuti u nekoj crkvi francuski jezik. Za razliku od Hrvata. Nikada se francuski jezik za vrijeme francuskih kraljeva nije čuo tijekom mise, samo na latinskom jeziku. Za razliku od puno hrvatskih naselja, gdje očenaš i puno drugih stvari je bilo na hrvatskom crkveno-slavenskom jeziku. Dakle, to je jedna bitna razlika između Hrvatske i Francuske, na primjer, i svih ostalih zemalja, naravno, pogotovo zapadnih zemalja. I to je bio jedan od
bitnih razloga zašto je Vatikanski koncil od 1962. do 1965. godine u svojoj reformi odlučio na temelju toga primjera da se misa od tada, od 1965. godine, održava više ne samo na latinskom jeziku, nego i na narodnim jezicima. I pritom su čak i neki od hrvatskih glagoljaša bili pozvani u Vatikan tih 60. godina da demonstriraju kako ta misa izgleda. Znači, to je imalo bitnu ulogu u reformi katoličke crkve globalno. Znači, to je jedan vrlo, vrlo interesantan podatak. Sada o ovoj početnici vrlo kratko, znači samo naslovnicu da objasnim. Naslovnica je raskošno u drvenom urezima ilustrirana. Tu imate tablicu glagoljice, ukupno 33 slova. Obično je u 4 retka, ovdje u samo 3. I ovdje imate tablicu sricanja za prvašiće koji imaju izraze ba, be, bi, bo, bu, va, ve, vi, vo, vu i tako dalje. I onda učitelj im je pokazivao, naravno ne putem interneta, nego vjerojatno imao nekakvu svoju školsku ploču gdje je to pokazivao. I onda jedan nevjerojatan skok, a to je da imate glagoljaški Oče naš, jedan zapravo težak tekst, ali djeca su već to znala. Znači prvašići su to znali već napamet i to je zapravo genijalna pedagoška ideja da na poznatom tekstu se upoznaju glagoljaška slova. Dakle, to je početnica koja je logična. Nakon toga slijedi Zdravo Marija, a samo prvi redak da vam pročitam, a čut ćete ga pjevanog. Oče naš, iže jesi na nebesi. Iže znači koji. Dakle, to je već jedan primjer crkveno-slavenskog jezika. Oče naš, iže jesi na nebesi, sveti se ime tvoje, pridi cesarstvo tvoje. Cesarstvo je crkveno-slavenska riječ za kraljevstvo. A imamo vrlo rane potvrde već iz 14. stoljeća za upotrebu i jedne i druge riječi, i kraljevstvo i cesarstvo, i to u jednoj knjizi koja je nastala u Lici, a nalazi se u Pariškoj nacionalnoj knjižnici Bibliothèque Nationale. Dakle, vrlo interesantna i važna za hrvatsku kulturu knjiga nastala tako rano u području Like. Znači, Lika je bila i vrlo jako glagoljaško rasadnište, Krbava, Gradska i tako dalje. I tu još u ovom donjem dijelu imate opis pedagoških metoda u ono vrijeme, a to je jedan učenik, kao ja na primjer u svoje vrijeme, nisam napisao domaću zadaću. I uslijedila je jedna kazna, i to fizička kazna, a to je prikazano na ovoj slici, ali evo ga, tu je povećana ta slika, gdje tog učenika dvojica drže u rukama, a učitelj ga, vidite, šibom po golom turu tuče. Evo, pogledajte to. To je ovaj učenik. Zadnji put je bio komentar da bi to i danas trebalo uvesti, ne samo za đake, nego i za neke druge. Ali, molim? Koje dobi su bila ta djeca? To je otvoreno pitanje i ne znamo zapravo danas i koliko škola je tih bilo. Znači, postoji jedna rasprava fra Petra Runje koja se bavi pitanjem školovanja glagoljaša, ali te informacije imamo samo fragmentarno. Evo da vam samo ilustriram na temelju jednog podatka koji se odnosi na Poljivca. U 19. stoljeću, znači početak 19. stoljeća, oko 1800. pa nešto kasnije ili nešto ranije, u mjestu Priko, pored Omiša, znači Omiš je s lijeve strane Cetine, a s desne strane tog ušća Cetine je to mjesto Priko. Blizu same obale, to je mala crkvica koju zbilja vrijedi pogledati, a tu je jedan podatak don Slavka Kovačića i nekih njegovih kolega. Don Slavko Kovačić od ove godine i počasni član Društva prijatelja glagoljice, splitski svećenik i profesor na Splitskoj bogoslovi. Iznijeli su podatak da su na temelju arhivskih izvora neki od prvašića imali 30 i više godina kad su dolazili u tu školu. Naravno da to nije bio slučaj uvijek, ali to su te neke posebne okolnosti koje pokazuju zapravo vrijeme jedne krize. Međutim,
bilo bi jako interesantno, jer ovo očito nije dijete, nije odrastao čovjek koji dobiva poturu, odnosno ovo ovdje, to je doista klinac, jel tako? Prema tome, bilo bi interesantno dati jednu malo potpuniju spoznaju i naravno vidjeti taj Juraj Slovinac koji je ušao u povijest francuske književnosti, ali ne sa glagoljicom, sa nečim potpuno drugim. A to je tema za posebno predavanje, moram to spomenuti u jednoj rečenici. To je knjiga koja se tiče žena, odnosno djevojaka. Naime, on je nakon 1405. godine postao ispovjednik u ženskom benediktinskom samostanu blizu grada Tura koji se zove Beaumont. I u tom samostanu je on napisao preporuke za čestit život za jednu mladu djevojku, jednu francuskinju koja je tek došla u samostan, zvala se Izabel. I on je napisao tekst na latinskom jeziku od oko 50 stranica. Da taj tekst njoj bude orijentir za cijeli život. Međutim, ta mlada francuskinja nije znala latinski. I onda je on za nju preveo na tadašnji francuski, kojeg danas zovemo starofrancuskim jezikom. I taj tekst je sačuvan i jedan i drugi. I onda kasnije, kad je 1416. umro Juraj Slovinac, se u Francuskoj taj tekst umnožavao jer je širom Francuske on bio prepoznat kao jedno vrijedno duhovno štivo i u Parizu je čak u 3 navrata bio i tiskom otisnut. Znači to vam pokazuje da zbilja taj čovjek ušao u povijest francuske književnosti, a hrvatski prijevod toga velikog teksta skupa sa okolnom raspravom je objavljen tek, čini mi se, 2006. godine u Kršćanskoj sadašnjosti. Ja vam preporučujem, osobito ženama, da pročitaju taj tekst koji je nevjerojatno interesantan i baš je na onim zasudama, evo, koje ste vi na početku spomenuli. Mislim da nam on i danas može biti orijentir. A prije 12 godina je Društvo prijatelja glagoljice organiziralo proslavu, to jest misu zadušnicu koju je sam Juraj Slovinac zaželio u svojoj oporici da bude dan nakon dana Svetog Jeronima. To znači 1. listopada. I zadnjih 12 godina to Društvo prijatelja glagoljice održava, prvih 10 godina u katedrali, a zadnje 2 godine u Maksimiru u crkvi Svetog Jeronima, uz nazočnost i našega zbora. Evo, s time bi ja onda ovo završio i dajem riječ Mirni. Sad ću ja vama brzo ispričati o ove 4 knjige. Dakle, ova slika nikad nigdje do sada nije snimljena sa sva 4 izdanja istog Misala odjednom, nego je snimljena u mojoj dnevnoj sobi. I kako je do toga došlo? Dakle, prvo par riječi o Dragutinu Antunu Patriću. Rođen u Vrbniku 1832. godine, svećenik, franjevac, glagoljaš, leksikograf, fotograf, kartograf, botaničar, puno toga. Da, astronom je jedna vrlo svestrana osoba, ali glavno životno poslanje mu je bilo izdavanje glagolskog misala hrvatske redakcije. Dakle, oni misali zadnji nekih 200 godina prije njegovih su bili iskvareni rusifikacijom, dakle istočno slavenizirani. On je od malena osjetio potrebu da priredi misal čisto hrvatske redakcije. I taj njegov trud i rad je otprilike 30 godina života mu uzeo u Krku, u samostanu Glavotok na Krku, i onda zadnjih 26 godina života je proveo u Rimu kao kanonik Hrvatskog papinskog zavora Svetoga Jeronima. I tamo je neprekidno radio na tome i susretao se sa raznim i problemima i obstrukcijama od strane kolega kanonika. Međutim, on je došao do svog cilja, izdao je 1893. godine prvo izdanje rimskog misala hrvatskim jezikom. Drugo izdanje je izašlo 3 godine kasnije i jedan od 12 poznatih primjeraka se nalazi u Prviću kući u župnom uredu. Treće izdanje... Na otoku Prviću kod Šibenika, da. Treće izdanje iz 1905. godine, nakon što je Pačić već umro, on je 1902. umro,
I četvrto izdanje je 1927. godine, to je ova ovdje knjiga, ovo je izvornik, međutim, ona je najvećim dijelom već preslovljena na latinicu, zove se Weissov misal, što je vrlo nepravedno, jer je u biti to Parčićev misal pretipkan latinicom, budimo realni. I desilo se to da je kod mene bilo drugo izdanje doma, jer sam ga netom prije nosila u NSK na digitalizaciju, i ovo četvrto koje ima Društvo prijatelja Glagoljice. Bilo je ljetno popodne i na pivi smo se našli profesor Žubrinić, jedan naš član, gospodin Ivan Mance i ja. I Mance je iz ruksaka izvadio dvije velike knjižurine, prvo i treće izdanje. I u tom trenu smo shvatili da on i ja imamo sva 4 izdanja istog misala, što nema niti je imala ni NSK, ni Staroslavenski institut, ni Hrvatski državni arhiv, nitko. I nije bilo puno vremena jer je za 2 dana gospodin Mance išao nazad u Kosinj gdje je morao vratiti prvo i treće izdanje. U Kosinju se to čulo. Da. A ja sam se spremala na more vratiti mom župniku drugo izdanje i rastekla bi se stvar. Mi smo imali u biti samo naredni dan popodne vremena da se nađemo kod mene doma i da slikamo te knjige istovremeno na istom mjestu i to smo napravili. Pa smo ih slikali okomito, pa smo ih polegli, pa smo ih otvarali na istim stranicama da vidimo kako su napredovali i tisak, i uvez, i papir, i kako je koja knjiga kroz te godine preživjela, navukla vlagu i svašta. Uglavnom, bilo je to čarobno i nezaboravno poslijepodne. Što se tiče prvog izdanja, kad ga je Parčić uspio izdati, bilo je izuzetno dobro prihvaćeno. On se zalagao da se izda u 500 primjeraka, međutim Strossmayer nije dozvolio više od 300. Tako da je prva naklada planula praktički istog trena i kad je izdano to izdanje, ono je bilo nazvano Trijumfom slavenske filologije. Papa mu je dodijelio jedan počasni naslov i zlatnu medalju. Stvarno je bilo izuzetno dobro prihvaćeno. Drugo izdanje je izdano 3 godina kasnije jer je bila velika potreba za njim. I tada je plasirana jedna vrlo ružna vijest, lažna, da misal nije dobar sa stanovišta prijevoda s latinskog, sa nekih izraza koji se tiču Bogorodice i tako dalje. Uglavnom, većina te naklade je povučena i uništena i spašeno je za sada 12 ili 13 poznatih primjeraka. Ovaj koji sam našla u prvi šluc je 12 poznati i zato je drugo izdanje najrjeđe u biti jer je uništeno praktički. To je 1896. godine. Parčić je i naravno da je to bilo vrlo ružna stvar koja ga je teško pogodila. Parčić je umro od raka želuca 1902. godine. 1905. godine je izašlo 3. izdanje, što pokazuje da je i dalje bila silna potreba za tim misalom i da on bio i kvalitetan i dobar i fantastično napravljen, tako da je Parčić na neki način poslije smrti dobio priznanje i zadovoljštinu. A 1927. jedan češki slavist Josef Weiss izdao pretipkano na latinicu, tako da se opet na neki način nepravedno Parčiću oduzima slava i zasluga, jer se ovo zove Weissov misal i teško će ga netko povezati, aha, gle, to je Parčić Weissov, barem bilo pošteno Parčić Weissov misal. Nije Weiss kriv za to. Da. Evo, ukratko, mogu ja dalje o tome, ali toliko o 4 Parčićeva misala i sad nećemo puno o Oče našu. Imamo Oče naš isto iz Parčićevog misala slikan na ovom tu panovu. Ako možeš mene samo pokaži. A ja ću ga probati pustiti pa možemo i zapjevati, samo da vidimo hoće li mi mobitel. Samo ga lijepo pročitati cijeloga na staroslavenskom i onda... Da ga pročitam? Možeš? Oče naš, iže jesi na nebesih, sveti se ime Tvoje, pridi carstvo Tvoje, budi volja Tvoja, jako na nebesi i na zemlji. Hlib naš sedanje daj nam danas i otpusti nam dolgi naše, jakože i mi otpuščajem dlžnikom našim, i ne vavedi nas v napast, najizbavi nas od neprijazne. Znači ovo na kraju najizbavi nas, znači nego izbavi nas. Znači ovo je na je isto jedan crkvenoslavenski element. Ja puštam. Imam novi mobitel s kojim se ne snalaze. Prostite da vidimo. Hoće neko zapjevati? Ajde, molim. Oče naš, iže jesi na nebese,
sveti se ime Tvoje, pridice carstvo Tvoje, budi volja Tvoja, jako na nebesi i na zemlji. Evo da oprostite, našla sam na Predavanje jest kako bi bilo, misa jest tako i predavanje. I Živiniću na ovom krasnom predavanju i na zapravo uvodu u cijelu priču, jer očito imaju i puno znanja i još puno knjiga koje bi mogli predstaviti i dalje. Pozivam vas i na druge programe u Citadeli Libri. Idući tjedan se bavimo katarzom u američkoj drami. Biće potpuno jedna druga atmosfera, sve će biti vezano uz američko kazalište, jer predstavljamo ovu knjigu koja je dokazala da katarza postoji i danas, dakle da i danas postoji teatar koji pročišćava, uzdiže, ojačava i to na primjerima američke drame. Tako da, evo, drago mi je da ste došli, sad možete uzeti rukavice i listati knjige, a i pitati dalje naše predavače ako što želite. Eva, nešto hoće. Pa evo, ja sam slušajući par stvari, čas sam smjela zabilježiti da ja ću iznijeti sve u redom, pa vi onda, drago mi je da ste spomenuli kolegu Mance, on radi doktorat o tome da je tiskana za Kosinj, i nudio je, koliko znamo, i u Zadru, pa mu nisu prihvatili temu, ali su mu prihvatili hrvatski studij za dokazivanje Kosinja kao lokaliteta. Drugo što sam htjela pitati, odnosno možda ne znam, pa evo vas hoću pitati, naime, evo, gledajući sve i slušajući ovo sam zapravo se sjetila kako sam odrasla uz sve ove slike. Naime, mi smo to doma u kući imali po zidovima, Nik Hrvoje, Vukčićev misal i sve ove prizore. I zapravo sad sam si postavila pitanje gdje je moj tata to nabavio, zapravo pojma nemam, jel? Danas to doma imamo. I danas kada je ovo mogućnost printanja i svega puno veća, postoje li možda ovakvi plakati negdje zakupiti, da li bismo mogli imati to opet doma ili možda ovako po prostorima škola i župnih prostora, crkvi, da jednostavno to nam vizualno ulazi u glavu, da kasnije znamo šta smo kod djeca gledali. Ovo mi je drago da ste spomenuli Armeniju, jer Armenci su živjeli na prostoru Turske. Gospodin Vampovac, ako možda znate šta o njemu, on je istraživao dosta te poveznice Hrvatske i Armenije, gdje na neki način čak pretpostavlja da su Hrvati kristijanizirani već u 3. i 4. stoljeću gotovo 2 puta bježeći od Dioklecijana, a i Armenci su također se pomicali dobrim dijelom. Zapravo identične, jako zanimljivo, bratski narod i tako nešto mu se knjiga zove, identične tlocrte naših ranokršćanskih bazilika i crkava su identični armenskim. Ja sad kad sam posjećivala gore, dakle, pleteri, ornamenti su identični sa hrvatskim. Nevjerojatnih poveznica ima, što nitko zapravo ne istražuje u stručnom smislu. Radi se o čovjeku koji je zaljubljenik u Armeniju i sam to tako malo istražuje, uspoređuje. I ono što se Očenaša tiče, htjela bih reći da je taj Očenaš pjevan u Rimu na prvoj audijenciji kod pape Ivana Pavla II. Jedini narod koji je išta pjevao i pozdravio papu je bio upravo hrvatski narod i ovaj zbor sa ovim napjevom. I nešto evo što je možda prilika za neku možda buduću priču. Moj sin je studirao u Amsterdamu prije 2 godine, završio je cembalo i voli tu ranu glazbu i sve povezano s time. I on je na jednom kolegiju u Amsterdamu predstavljao Andriju Motovunjanina, ne znam koliko je poznato, naime 1517. Andrija Motovunjanin
dobio kao ekskluzivno pravo od Pape Leona X prvi zapravo izrađivati tabulature, znači sakralnu, vokalnu, polifonu glazbu, zapisivati i on je zapravo prvi koji je za svirače, tako je, i frotole koje je za instrumente s tipkama priređivao i sam izrezbario i sa tadašnjim jednim ovim koji se bavio tiskanjem, zapravo tirozini ili tako, jedno 30 glazbenih knjiga priredio. I ta informacija je bila potpuno nepoznata kolegama u Amsterdamu koji zapravo punih 500 godina zapravo su tradicija i jednostavno koljevka evropske glazbe i baštine i velim i nama tu je mnogima apsolutno to je nepoznata i zaboravljena činjenica i podatak. Dobro, evo da malo prokomentiramo, pomoći ćete nam, počeli smo sa Ivanom Mancem, mi smo dobri prijatelji i rezultat našeg prijateljstva je jedan divan prikaz o Kosinjskoj dolini, koje, ja sam bio tamo jedno 3-4 puta, meni najljepša dolina koju sam ikad u životu vidio i preporučam svakome da to posjeti. Prije nego što ga poplavi Inače, ideja kolege Kosina, kolege Mancea, bitna što se tiče jednog novog argumenta koji je promakao svim znanstvenicima je sljedeći. Naime, on je dobio dubok uvid u stare zemljovide i on je vrlo detaljno pregledao najviše putem interneta zemljovide 15., 16., 17. stoljeća od poznatih do vrlo malo poznatih, ne samo u Mađarskoj, Austriji ili Italiji, nego skroz do recimo flamanskih kartografa. I tamo na tim kartama je primijetio da se redovito na našem području, to jest na području Like, nalazi Kosinj. I sad je pitanje zašto među stotinama sela koje u ono vrijeme postoji, nekakav mali Kosinj se stalno tamo nalazi kao istaknuto mjesto. I njegova radna hipoteza vrlo razumna je da je upravo ta tiskara koja je tamo morala postojati. Dakle, meni se to čini vrlo ozbiljnim indirektnim argumentom koji je u takvim istraživanjima uvijek legitiman. Znači, ako nemaš nekakve primarne osnovne izvore, ideš zaobilaznim putem. Meni se to čini ozbiljnim argumentom. Ima i nekih drugih stvari. Evo, baš jučer sam od njega dobio jednu zapravo vrijednu informaciju, ne znam je li to znanstvenicima poznato, on je nešto pitao o ovom zapisu u Novokom Misalu u Jurija iz Roča, 1482. godina, gdje se on veseli. Sad je on obratio pozornost na ovaj zapis koji je iznad toga, koji ja nisam vidio da je negdje baš osmotren sa tolikom pažnjom kao ovaj ovdje. I izgleda da je ovaj tu zapis još možda i interesantniji izraz veselja pojavi prve hrvatske inkunabule. Naime, tu je i navedena godina 1482. ali sa datumom koji je samo 3 mjeseca prije objavljivanja prvotiska, 22. veljače. I izgleda da je to zbilja istina i da će to biti još jedan dodatni pokazatelj zašto je ta stranica od Novog Misalu toliko važna. I još neke stvari za koje znam već od prije, ja sam mu isto malo pomogao, ali ću vam to produbiti, a to je postojanje glagoljaških tekstova gdje zapravo kad čitate na latinskom. Znači, zanimljivo, tekst je na latinskom jeziku, a pisan glagoljicom. I imate takvih primjera, čak i u ovim natpisima glagoljičkim, recimo u Istri, na zidovima pojedini glagoljaši su neke stvari koje su napamet znali na latinskom jeziku zapisali glagoljicom. I imate takva dva mjesta kod Branka Fučića u njegovoj znamenitoj monografiji Glagoljski natpisi, a ja znam da ima i jedna ili nekoliko ljekaruša vrlo starih iz 14. stoljeća o kojima je pisala doktorica Marijana Dirigl i znam jedan župski listić s otoka Krka, to je
časopis Hrusta koji izlazi u selu Gabonjen pored Dobrinja, gdje je u jednom od tih brojeva objavljen, valjda iz 18. stoljeća, jedan malo veći tekst od možda 5-6 rečenica na latinskom jeziku, a sve pisano brzopisom glagoljicom. Znači ima tih stvari, a Mance će nadam se u svojoj dizertaciji to malo temeljitije obraditi, jer mislim da to zbilja nitko do sada nije obradio, iako je stvar poznata, ali nije znanstveno obrađena. I pritom moram spomenuti akademika Milana Mihaljevića koji je u Staroslavenskom institutu. On je jednom rekao da samo ovi usputni marginalni zapisi mogu biti tema za doktorsku dizertaciju. Druga stvar je bila da li ima za nabaviti ovih plakata ili slika negdje? Dakle, samo da vam kažem, ovih naših plakata ima sada blizu 50, je li tako? Blizu 50. Znači ovdje ovih panoa, ovo je mali izbor jedne ogromne količine, mi bi mogli valjda još znači 10-ak predavanja sasvim drugačijih održati. Međutim, nama je želja da putem tih panoa dođemo u škole, u knjižnice i već imamo jedan program i za ovu jesen i za iduću godinu, a radi ovog nastupa u Seulu očekujem da ćemo imati mogućnost da zbilja u jednom i reprezentativnom obliku, možda u NSK ili na Filozofskom fakultetu, sve te panoe izložimo, da studenti Filozofskog fakulteta vide slikom ono što uče na Filozofskom fakultetu. Što se nabavke tiče, tu je sad nama jedan problem, jer mi smo naravno to napravili za potrebe društva prijatelja glagoljice i tu su još možda neke stvari malo delikatne, autorska prava i sve ostalo, jer mi smo naravno koristili postojeće izvore, ja vam garantiram i dopuštam, ako vi želite ovaj pano imati, možete ga slobodno uzeti, jer je ovo sam ja fotografirao i ovo su moje ruke ovdje. Ne mora se moje ime. Mislila je možda da društvo napravi kao letke nekakve, znate, da imamo plakatiće, da, razglednice, sjećam razglednice, da li ima negdje to, kao suveniri. Ima nevjerojatno mnogo i naravno mnogi i sada rade u Hrvatskoj kojekakve stvari u tolikoj količini da je to teško i pratiti. Znam da je recimo akademkinja Nazor sa Krašom napravila jednu kutijicu sa motivima iz Hrvojevo Misala, a u toj kutijici su bili Kraševi proizvodi. Fenomenalno je to izgledalo. Znači, mogućnost ima bezbroj, a u novije vrijeme naš dr. Filip Cvitić, koji je napravio taj fenomenalan glagoljički fond s pomoću kojega tiskamo ovaj naš časopis Baščina, a i puno drugih stvari, i ovlašteno i neovlašteno se rade u kojekakvim poduzećima. On recimo radi etuije za čokoladice, specijalne koje onda idu u Hotel Internacional. Ja sam to u više navrata i vidio dolje i to me silno razveselilo, naravno to je patrenja cijena, ali tamo je klijentela takva koja se tu može priuštiti i to je uspomena na jedna vrlo lijepa na Hrvatsku koja je zapravo obilježena glagoljicom. On je maher za te stvari, ima likovnog dara i jedan vrlo modern dizajnerski... Bilo bi divno da društvo može takve stvari. Međutim, dvije su to. Mi smo volonterski, to radimo, nas par sve skupa ovo nosi na leđima. I drugo, društvo nije registrirano za trgovačku djelatnost. Mi bi mogli to izdati, ali ne smijemo prodavati. A nemamo novaca samo tako za izdat pa dijeliti. Čak niti časopis ne smijemo prodavati. Tako da... Zapravo kao darove, ako neko želi, ne smijem ni govoriti da je to problem. Ali zajedno recimo s turističkom zajednicom možda bi se nešto dalo. Ogromne su mogućnosti. Postoje mogućnosti, ali treba to moći provesti. Ne znam ko bi to moglo. Mi smo već na granicama. Svatko od nas radi svojih 8 sati dnevno svoj posao. Dakle, sve ovo je slobodno vrijeme na uštrb obitelji, kuhanja, ok, ne žalim se, ali je činjenica da obitelj već dosta dugo nije baš dobila kolač. Nešto se mora oduzeti da bi se negdje drugdje dao. Znači, mogućnosti su zbilja
nevjerojatne i ima toliko dogodovština, sad bi to naravno bilo još jedno predavanje kad bi o tome pričali, ali bili ste spomenuli još neke stvari. Znači Armeniju, puno vam hvala za ove informacije i ja bih vas zamolio da mi možda pošaljete e-mailom, a posebno me zanima Andrija Motolunjan. Dakle, ovo nisam znao za Amsterdam, to me jako zanima jer vodim evidenciju moju amatersku na internetu, pa bi je jako, ako to U dopustite... Hrvatskom slovu sam tekst jedan o tome Jel mi objavila. možete to poslati? Bude. Puno hvala. Može. Dakle, ovo je program Hrvatske glagoljaške baštine koji se odvija u Nadbiskupijskom pastoralnom institutu gore kraj katedrale i tu su predavanja četvrtkom uvijek ili srijedom. Drugom srijedom svakog mjeseca i evo zadnjih 20 i koliko godina, od 93. na ovamo, smo održali preko 280 tribina. Imali smo svega nekoliko njih koje su radi pandemije nestale ili nije jednostavno predavač došao, ali onda smo uskakali u zadnji čas, pa čak i akademkinja Nazor, jedan predavač je zaboravio doći. Dakle, osigurali smo jedan zapravo kontinuitet, a to nam je na neki način i legitimacija i pedigre, jer imamo taj popis predavanja koji je strašno impresivan, već kad vidite ta imena, znači to je preko 100 ljudi, od amatera do vodećih znanstvenika i mislim da je fascinantno za vidjeti da još nismo iscrpili sve te teme oko glagoljice, a 280 tribina smo držali. Ali naravno još puno više, na stotine i stotine tribina po školama, knjižnicama, koje ne računam, jer ovdje govorim samo o ovim tribinama službenim, mjesečnim na Kaptolu i u Matici Hrvatskoj. Samo tih smo 280